Pozdravit ćemo sve posjetioce koji žele da pogledaju ovaj video klip sa jednom kratkom reportažicom koju ćemo danas zabeležiti, a ujedno vas upoznati sa trasiranjem ovoga puta, ove deonice koja je došla od Guđovrit, tačnije od Šukljevci, lokacija Šukljevci, onda gdje se račva put prema Staro groblje i prema Guđovrit, prema Mahalo-Guđovci, gdje je prije sezone stala. Dakle, evo, deonica je nastavljena kako smo rekli i povezana je od Šukljevci, od Ismetua Češma, stigla ovdje do Dovnjo Vre, evo gdje se upravo nalazimo, dakle tačnije smo na vrh Dovnjo Vre, evo gdje ova struja, gdje prolazi ove bandere, gdje su ovi kablovi, ove žice, prolazi ovuda i ide dalje do Gornjo Vre, gdje smo išli, vidjeli i zabeležili slikovito. Nećemo moći da vam zabeležimo videoklipom sve do gore jer to će potrajati, ali ako želite da saznate nešto više, da pogledate, onda nas obavezno posjetite na našem web sajtu koji glasi www.charlinebregoste.webs.com i tu ćete naći u fotogaleriju fotografije koje smo danas zabeležili sve. Evo dakle kako smo rekli, stigla je deonica, povezana je sa Gornjem Vre, samo što vjerujemo neće stati na ovome, nego će se posuti sa jalovinom, sa šljunkom i to lijepo potabati. Vidimo ovdje bager koji, vjerujemo, završio posao. Ostalo je još druga mašina koja je upravo ispod nas dole, buldožer, da ona ovo sve to poravnja, ali prije toga da se donese materijal iz rečanja, ona jalovina, šljunak, i da se potaba. Koristimo priliku još jednom u ime svoje i ime meštana Nebregošta da se srdačno zahvalimo donatoru, gospodinu Šaniji Hamza i njegovoj familiji. Hvala im najljepša, neka ih Allah sačuva od sva zla, podari im zdravlja, sreće na fake i neka im upiše u dobra dela. Vjerujemo da gospodin Hamza neće stati na ovome. On je dosta učinio za naše selo, otvarao nekoliko deonice, na primjer put od Breza do Konjovarsko Trlo i od Dovnjo Murateći do Glavajas, do Reka, i još jedna deonica koja je započeta prema Belisuaren, prema Obruš i stala, ne znamo zbog kojih razloga. Pa i ovaj put ovdje koji smo danas ovdje upravo, koji se nalazimo na njemu, kao i deonica prema Starom groblju. Ali kako smo rekli, vjerujemo da nećemo, ne mi nego familija Hamzi, stati na ovome i da će barem još nešto učiniti za naše selo. Na primjer, kako saznajemo, da misli da ima u pravu da otvori neku farmu, neku štalu ili neki restorančić, pa da i zaposli neke naše meštane. Ali o tom potom. Evo, kako smo rekli, ovdje i druga mašina
ovaj buldožer koji sve to lepo trasira, kasnije ravnja. Samo još fali materijal iz rečanja da se pospe i da se to lepo istaba sa ovom mašinom i poravnja kako treba. Do ovdje je put sasvim dobar, možda i bez tog materijala, ali ne znamo kada će pasti kiša, kako će kasnije biti. Kiše je bilo sinoć nešto, danas je 12. septembar 2012. Dakle 11. poslije podne je bila nešto kiša ovdje kod nas, na kratko, oko sat vremena. Vidimo da nije naštetila ništa, da je deonica super u ispravnom stanju, da nema odrona, da nema blata, ali ipak materijal kad bi se posuo, to bi bilo još bolje. Evo dakle kako izgleda danas naš kraj ovdje, naše selo. Lijepo, sunčano, toplo vrijeme, negdje oko 25 i više stepeni Celzijusovih. Ovih dana, kako smo rekli, tačnije oko 3-4 mjeseca, bilo je sve ovako. Čak je temperatura dostizala i do 40 stepeni. Danas je nešto opala zbog padavine jučerašnje koja je pala kiša. Nešto prognoziraju meteorolozi da će biti kiše sutra, četvrtak poslije podne, pa vidjet ćemo. Eto, to bi bilo to. Dakle, ukratko, da vas upoznamo samo da je deonica koja je prije sezona ove godine, dakle prije juna mjeseca, prije jula mjeseca stala na lokaciji Šukljevci, onda na Ramušo imanje. Tu je dakle prošla, put je prođen i sa donje strane otišao skroz kroz staro groblje do džamija, do iznad džamije, i sa gornje strane povezan je sve do Mahalo Guđovci. Dakle, od Guđovrit sve Dovnjo Vre i Gornjo Vre. Pozdravit ćemo dakle sve vas koji pogledate još jednom ovaj video klip i čućemo se negdje na drugom mjestom, drugom prilikom. Pozdrav za sve. Charlie Nebregošte.